na današnjem događaju i na još jednoj važnoj dodjeli čak 75 ugovora vrijednih preko 177 milijuna. Što je bitno u ovoj poruci? Poruka je da želimo ulagati u mlade, želimo poslati poruku koliko su nam djeca važna, želimo poslati poruku koliko nam je predškolski odgoj važan, koliko je bitno da što veći broj djece bude uključen u dječje vrtiće, osobito između 3. i 6. godine, i po svim pokazateljima, zahvaljujući brojnim mjerama koje smo do sada poduzeli, mi u tome ostvarujemo znatan napredak. I upravo stoga osiguravanje uvjeta za optimalan djetetov razvoj, pomoć roditeljima za brz i siguran odgoj djeteta, za dopunjavanje obiteljskog odgoja, su oni ciljevi koje ostvarujemo jačanjem i unapređenjem sustava dječjih vrtića. Ovdje je važno spomenuti da je riječ o suradnji i Ministarstva znanosti i obrazovanja, i o Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva prostornog uređenja, naravno Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, Državnog zavoda za demografiju i mlade i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Ali impuls koji dolazi sa lokalne razine, a vidim da je ovdje gotovo su pokrivene sve županije ovim natječajima, ovih par kojih nema danas među nama će vjerojatno biti u ovom drugom natječaju koji će uslijediti, pokazuju da smo ovih 5 godina dosadašnjega mandata sa 56% djece koji su bili iznad 3 godine uključeni u vrtiće, sada došli na 71,5%. Zajednički cilj mora biti da dođemo na preko 90%. A to ćemo učiniti upravo ovakvom politikom većeg ulaganja i većeg izdvajanja za predškolsko obrazovanje. Gospođa Mara Barić, italijanski dječji vrtić Pinokio, gospođa Maja Kolić-Perišić. Dječji vrtić općine Primošten, gospođa Erika Nižić. Dječji vrtić Veseli Kutak, gospođa Antonela Pjevac. Općina Tribun, gospodin Marko